Ne, nije pao, već su pali i to njih 7. Doduše to padanje se dogodilo u roku od 16 sati. Za posve nizak pad 7 jugopilota zaslužno je nekoliko posada protuzrakoplovnih oružja Hrvatske vojske, koje budno prate zbivanja na nebu iznad hrvatskog dijela doline Neretve i kažnjavaju nepoželjne uljeze pod zaštitnim znakom crvene petokrake. Doduše, momci protuzrakoplovci jedino žale što se jedan od ukupno 8 pilota eskadrile ipak uspio vratiti u bazu. Dakako, bio je to posve konkretan i djelotvoran odgovor na prvo i za sada jedino bombardiranje Metkovića, kad su iznenada na taj dotle mirni grad s velikih visina bačene 4 bombe krmače sa po 250 kg najrazornijeg eksploziva i kada su zločinci usmrtili 3 nedužne žene. Naravno, jednom od preživjelih ratnih zločinaca, 30-godišnjem pilotu Zoranu Pantiću, omogućen je nakon uhićenja i posjet mjestu zločina u Metkoviću. U obilasku dijela protuzrakoplovnih posada u dolini Neretve počasno mjesto za razgovor pripalo je skromnom studentu iz Metkovića, posjedniku 2 odstrijelnih trofeja za 2 jugogaleba. Prvi put zbilo se to lani u rujnu u predjelu Bistrina na zapadnom dijelu Dubrovačke općine, kad je za okupatorovu letjelicu bio koban metak iz automatske puške, a za drugog, posve svježeg, precizan ubod igle, kako se zove jedna vrst protuzrakoplovnih raketa. On ipak ističe najprije. Mi radimo 9. mjeseca zajedno, mi smo jedna ekipa dobrih prijatelja, dobrih ljudi koji vole svoju domovinu i nije nas na to natjerala nikakva ni mržnja, ni osveta, ništa, nego jednostavno briga za našom domovinom, našom dolinom i tako. Ipak je zanimljiv i subjektivni kut gledanja na uspjehe kojima se rijetko koji ratnik može podičiti. Ja sam bio vrlo blizu mosta i u trenutku sam reagirao sa automatskim oružjem, automatskom puškom. Iako su moje kolege bile spremne da djeluju drugim sredstvom, ali prilike to nisu dozvoljavale. Drugi put se to dogodilo prije 3-4 dana. U trenucima toga napada, kad su se oni spustili na nama pogodne visine, ja sam bio na protuavionskoj, lakom sistemu, tom protuavionskom igli i reagirao sam isto na pravi način i avion je ponovo poljubio tlo, što bi se reklo u nas. Tko su momci Metkovci što brane nebo iznad Hrvatske i Kalifornije, kako se često naziva bogata dolina Neretve? Ja sam radio u jednoj firmi, malo zove se Glavice. Inače sam radio na održavanju strojeva kao automehaničar. Autolimar, autolakir u inostranstvu. I povraćen zbog bolesti, došao zbog bolesti na liječenje, ali sam se ostao zbog rata, iako sam izliječen bio sa 2 mjeseca. Znači, ostao zbog ovoga rata. Još uvijek mi je kapital koji ima posjedi novac vani. Ja prije rata sam kao diplomirani inženjer poljoprivrede, agronom, radio u Neretva poljoprivredi u Opuzenu. Bio sam pripravnik, ali uspješno kako i ovdje na topu kao nišandžija, tako isto i u preduzeću uspio sam položiti pripravnički ispit i sad sam kao agronom radim taj posao, svoju struku i nadam se poslije rata da ću uspješno nastaviti. Hrvatsko nebo iznad Metkovića brane i momci iz Makarske. I ovdje prednost neposrednom izvršitelju egzekucije nad neželjenim preletačem hrvatskog neba. Naletili su avioni, sami smo uvatili u nišane, pucali smo i oborili, tako nam bar kažu. Samo ljudi gore koji su bili na brdu sa strijelom, oni to bolje vidi. Bolje su to sve snimili i vidjeli gdje je on pa, a kažu da sam ga ja pogodio sada. Valjda je tako. Ja kao pojedinac nisam ništa bez svojih kolega. Oni pune top, oni pale motor, kao i što su ovi drugi topovi oko nas. Važno je da svi topovi odjedanput pucaju, da se on upadne u tu mrežu metaka i jedan mora upasti. I Makarani, kao i ostali momci u ratu protiv Hrvatske, su na raznim dijelovima njenog tla učili umijeće odstrijela čeličnih ptica sa jugopedigreom. Najmlađi od njih kaže: neka neopisiva radost u sebi, koliko da smo, ne znam, osvojili sve do Knina.
neka velika radost imam. Ne znam, ne mogu opisati osjećaj. Jeste li sa protuzrakoplovnim oružjima dolazili ranije u kontakt? Pa ne, bio sam u Zadru vojsci na samohvatima ovim češkim. Tu sam se dospio potrebe. I sad ste za ovo vrijeme naučili sve ovo što treba? Pa naučili smo još ja nešto malo naučiti ovih drugog naoružanja. Pokušat ćemo i to naučiti. U građanstvu sam radio kao pitur, moler, soboslikar, kako god hoćete, jel? A sada sam prvi nišanđija na topu, trocijevcu, erlikonu, šta zatriba. Pivam u klapi već 12 godina kao prvi tenor, solista, a sada evo ovdje sam na bojištu i tako. Smijem vas pitati koja vam je najdraža pjesma? Pa, bilo su mi mnoge pisme drage, a pogotovo sada Moj galebe. Vi ste zapovjednik ovim dobrim, ovim pravim, ovim hrabrim momcima. I najzgodnije je da vas pitam o momcima. A šta da vam kažem ukratko, dobri su i odlični su. Čim obaraju avione, odmah su dobri. Zato smo tu.